Ovo je najljepši lanac od svih. Zove se krokolanac. Ovo je krokolanak za teške uvjete. U usporedbi s laganim krokolancem možete vidjeti da krokolanac za teške uvjete ima znatno deblji promjer od laganog. Lanac za teške uvjete namijenjen je za deblje osovine, od 10 mm ili 12 mm, što je 3/8 ili pola inča. I kao što ovdje možete vidjeti, ovaj je posebno za 3/8. Razlog zašto ga toliko volim je zato što možete vidjeti metal, na vrhovima koji je stopljen s reznim vrhovima. Ove vrhove od Wolfram karbida nisu toliko agresivne kao X-tip. Dakle, iako nije naša službena preporuka koristiti ovaj lanac u PVC cijevi, znam da mnogi iskusni korisnici radije koriste krokolanac unutar PVC cijevi, jer ga ne drže dugo na jednom mjestu, stacioniranog na jednom mjestu. Naravno, dolaze s glavom za bušenje. Neki modeli, ovisno o vašem odabiru, imaju glavu za bušenje, a drugi dolaze bez glave za bušenje. Ali općenito, ovi lanci su namijenjeni za uklanjanje začepljenja i lagano uklanjanje kamenca u cijevima. Hvala vam što ste gledali. Ćao!